velik dio tog rada je pitanje školovanja u Domovinskom ratu. Dakle, kako su tekle te prve dvije školske godine ratne i zapravo i tijekom ljeta je došlo do različitih organiziranja, izmještanja iz grada, pa možeš nam ukratko ispričati sve o tome. Posebnosti za školovanje počela su već 1991. godine. Iako sam rat nije bio opće prisutan u Slavonskom Brodu, ipak su se dogodile određene promjene u školskom sustavu. Kako su se i u tom periodu, iako nije bilo direktnih ratnih aktivnosti, oglašavale uzbune, tako škole nisu počele sa radom onda kada bi trebale u 9. mjesecu i početi. 1991. i 1992. godina, školska godina, je zanimljiva po čestim prekidima, vrlo slaboj organizaciji rada, odnosno ne mogu to usmjeriti da je bila iz škole loše organizirana, nego jednostavno zbog ratnih aktivnosti nije mogla biti bolje organizirana. U početku, kako se škola nije mogla odvijati do negdje početka 10. mjeseca, prosvjetni djelatnici u kontaktu sa općinskim vlastima, ali i sa televizijom, odnosno Brodskom radijskom stanicom, odlučili su se na organizaciju radio škole. Znači da se taj obrazovni proces nastavlja izvan škole, da djeca ipak ne ostanu izvan školskog sustava, barem u tom periodu ratnih događanja. I sada, osim te radio škole, Posavska Hrvatska, znači glasilo, odnosno onda Brodski list, a zatim Posavska Hrvatska, služila su i za prenošenje zadaća, na primjer. U skloništima su zapravo pisali zadaće. U tom periodu, mislim, jesu bile i u skloništima, a nešto čak i malo rijeđe, jer su i bile rijeđe i uzbune za zračnu i opću opasnost, ali su se ipak koristili upravo tim nekakvim malim uputama koje su se nalazile u novinama. Kasnije se išlo i u organizaciju nastave kad se vidjelo da efekt možda nije toliko dobar sa radioškolama i sa djecom koja se odluče na učenje u tom razdoblju, se išlo i na izmještanje po privatnim kućama, znači organizacija nastave sa putujućim učiteljima. Išlo se i u smanjivanje nastavnog programa. Ne možete odrađivati nešto što je redovno u vanrednim situacijama, pa onda programe smanjite. Smanjite sadržaj koji možete prenijeti na školsku djecu. Ponekad je bilo razdoblja kada čak ni ta izmještena nastava po privatnim prostorima gdje bi dolazili učitelji nije bila jednostavno moguća. Onda je bilo i načina organiziranja nastave, mislim ne čak ni nastave, nego samo školskog procesa, tako što su učitelji, razrednici dijelili školski materijal djeci, pa su djeca međusobno preko roditelja dobivali te materijale. Pa se opet domaće zadaće skupljale međusobno između djece i slale nastavnicima. Nije bilo onog tipičnog, mislim, nije bilo ni moguće organizirati nekakvo ocjenjivanje. Školska godina, 1991-1992, završila je sa potpunim prekidom jer više tijekom 1992. godine ni nije mogla funkcionirati tijekom općeg napada na grad, a i pokazalo se, mislim, iako ja to istraživanje nisam potvrdila, da se djecu dovodi u veliku opasnost ako pokušate na bilo kakav način organizirati neke školske aktivnosti. Meni se u istraživanju pokazalo, barem sa stradalom djecom, da ona nisu stradala u školskim prostorima ili tijekom školskih aktivnosti, nego da su stradala u razdobljima kada škole nije bilo ili se nije ni mogla organizirati u skloništima, u dvorištima kuća ili općenito u samoj kući, u nekim privatnim prostorima. To je specifikum za školsku godinu 1991-1992. S obzirom da se vidjelo da tako ne može funkcionirati školski sustav, išlo se već tijekom ljeta na izmještanje djece. Izmještanje djece može se promatrati i kao jedan vid svakodnevice, iako nije svakodnevna pojava izmisliti 10.000 djece iz Slavonskog Broda.
Ali se osmišljavalo nekakav bolji pristup gdje bi školskoj djeci bilo ponuđeno zaista nešto konkretno u tom obrazovanju. Tako da izmještanje tijekom ljeta iskustvo je vrlo mal postotak djece, ali se vidjelo da se možda može organizirati i na početku iduće školske godine, znači 1992-1993. Jer su aktivnosti ratne bile u punom jeku i nije se ni vidjelo kraj ratnih zbivanja. Tako da je ideja izmještanja bila nekakav dugoročni plan koji bi mogao iznjedriti dobre efekte. Izmještanje tijekom ljeta je čak bilo i u daleke zemlje, znači spominjala sam ti Španjolsku, Belgiju, Nizozemsku. Pokazalo se da djeca koja su ošla tako daleko od roditelja nisu bila baš zadovoljna takvim izmještanjem. Da, to je bilo pozitivno iskustvo. Da, poprilično udaljeno od vlastite zemlje, od vlastite obitelji i u vrlo lošim kontaktima, barem telefonskim. Događalo se da se roditelji ne čuju sa djecom duži period, doslovno ne znaju što se zbiva. Djeca ne znaju da li su roditelji. Da, ta razina neznanja, ne uzrokovana njihovim neznanjem, nego neznanjem općenito, jer nisu u kontaktu, stvarala je veliki osjećaj straha pa i panike. Iako, na primjer, u mom kazivanju, odnosno ukazivanju sa jednom od kazivačica koja je bila vrlo ovako osebnog pristupa, je rekla da je ona izuzetno željela ići van, ali nisu poslali, na primjer, u Španjolsku, a na kraju se pokazalo da su ta djeca koja su bila negdje vani doživjela čak i traume zbog toga izmještanja. Sada, rekla sam da izmještanje tijekom ljeta je služilo i kao nekakav model za buduće izmještanje, znači za izmještanje tijekom školske godine. Sama organizacija je naravno morala biti ogromna i morala se uključiti osim općinskih vlasti i druge instance koje su morale biti izuzetno širokogrudne. Na primjer, gradovi koji primaju tu djecu ili općine koje primaju tu djecu ili općenito obitelji koje primaju školsku djecu iz Slavonskog Broda. Znači, školska godina 92-93 nije počela po redovnom planu, nego je počela ovisno kako se koja škola organizirala. Same škole nisu mogle većinom, odnosno uopće djelovati, neke su bile ili uništene, odnosno granatirane, tako da nisu mogle biti u funkciji, a neke škole su služile kao prihvatni centri za izbjeglice koje su pristizale u velikom broju, zaista velikom broju u Slavonski Brod. Prema podacima čak se govori da 1/5 gradskog stanovništva su biti bile interni izbjeglice. Znači da se grad za 20% povećao zbog priljeva izbjeglica. Oni nisu se dugo tu zadržavali, oni su išli dalje jer se sam grad nalazio naravno pod ratnim aktivnostima, ali ipak su mijenjale ratnu svakodnevicu u tom smislu. Sad, što se tiče same organizacije nastave, ona je bila podređena apsolutno izmještanju. Svaki ravnatelj škole trebao je potražiti lokaciju, naravno uz pomoć i drugih ustanova i sekretarijata društvenih djelatnosti, gdje bi on izmjestio djecu iz svoje škole. Ovisno kako su škole bile sposobne, tako su se izmještale. Ista druga stvar, postali su izmještaji koji su išli direktno u nekakve gradove, na primjer Zagreb ili Zagorje, Zabok, Donja Stubica, Zlatar, Bistrica. Neki su bili, na primjer, u Križevcima, u Našicama, znači u gradovima gdje nije bilo ratnih djelovanja. Nije bilo ni tijekom 1991. a nije bilo ni kasnije. Organizacija je išla i u smjeru boravka tamo, naravno djeca moraju tamo spavati, o njima se neko mora brinuti, znači tamo odlaze i učitelji. U slučaju manje djece, školske djece, znači od 1. do 4. razreda, čak su odlazile i majke, bilo je organizirano od toga. Smještaj im je znao biti ili u nekakvim većim prostorima, znači vojarnama ili učeničkim domovima ili mjesnim domovima, ali znalo je biti smještaja po obitelji. Kada budem govorila o iskustvu
školovanja upravo i smještaj je znao utjecati na obrazovanje, odnosno na iskustvo ovdje. Sada, što se tiče samog nastavnog plana, svi su se u biti od prosvjetnih djelatnika pokušavali držati maksimuma i dati u biti maksimum od sebe. Tamo gdje su djeca bila izmještena, nastava je morala biti održavana onako kako bi bila održavana u Slavonskom Brodu. Sa svim predmetima, sa nastavnicima, sa domaćim zadaćama i tako dalje. Znači, radni tjedan je bio od ponedjeljka do petka, čak i subota, da bi se neke stvari koje su možda ostale kao manjak ili nedostatak, da bi se nadoknadile. Možeš mi reći, ono što je meni palo na pamet kao nekome tko bi zaista jednog dana volio raditi u školi, ako će imati prilike, ti profesori koji su i tako bili izmješteni, ali i oni koji su odlazili u privatne kuće i u skloništa predavati. Oni su sasvim sigurno doživjeli također jedan veliki strah i opasnost, pa i kada su bili izmješteni, da li su oni bili sami odvojeni od svojih obitelji. Neki su sasvim sigurno imali i djecu i supruge i supruga, tako da oni su sasvim sigurno bili također jedna velika žrtva i dali su, u mnogo čemu su se žrtvovali. Tako da tu im zaista treba dati određeno poštovanje. Da, i priznanje. Ne znam koliko si upoznata zapravo s time, koliko su zapravo oni žrtvovali. Znači, sama metoda putujućeg učitelja koji pod zračnom ili općom opasnosti odlazi od skloništa do skloništa, govori o tome koliko su oni davali sve od sebe. Da se sustav održava, da se život djeca održava i da tu postoji netko ko želi nastaviti i živjeti, ne želi nigdje otići u tom nekakvom smjeru. S druge strane, kada je bilo prisutno izmještanje, učitelji, odnosno nastavnici, prosvjetni djelatnici su bez obitelji odlazili tamo. Znači, oni su poimani kao radnici koji naravno obavljaju svoju dužnost, ne sada u Brodu, nego evo u Našicama, na primjer. Tako da oni tamo borave s njima gotovo kao obitelj. Spomenjala sam u diplomskom radu, odnosno barem jedan od kazivanja mi je bilo vezano i za sam život ovdje u izmještenom prostoru, odnosno u izmještenom mjestu. Iako je škola bila organizirana od ponedjeljka do petka i subote, ovisno, oni su morali njih zabavljati, nastavnici su morali s njima biti i preko vikenda, jer jedan dio njih nije se vraćao u Brod tijekom vikenda, nego je zadržavao se i tamo preko vikenda. Tako da je bilo i situacija poput određenih organizacije, kakvih događaja, dani kruha su se znali spominjati, pekli su kolače, zabavljali se, bilo što bi odmaklo od nekakve ratne zbilje koje su bile prisutne u Slavonskom Brodu. Da, jedna je kazivačica, sjećam se, spomenula kako je nas zapravo najteže bilo u subotu i nedjelju, jer si morao ponuditi nekakav program i kako onda zapravo netko znao ispeći kolače i tako se to onako pokušalo organizirati. Dobro, možeš sada ukratko reći nešto o iskustvima što je zapravo proizlazi iz tih svjedočanstava o tim izmještanjima, kako su oni to poimali, kakva iskustva imaju. Sasvim sigurno je bilo i loših i dobrih iskustava. Da, slika je šarolika, nije nekakva tipična da je svima bilo dobro ili je svima bilo loše zato što su eto bili izmješteni. Ovisilo je, to se pokazalo barem istraživanjem, one osobe koje su bile izmještene na primjer u veće zajednice, u mjesni dom, gdje su si sami organizirali cjelokupni život, su imali relativno dobra iskustva. Oni koji su bili na primjer smješteni po obiteljskim kućama znali su imati često loša iskustva. Iako te obitelji su ih prihvaćale dobrovoljno, znalo se događa da jednostavno ne funkcioniraju dobro. Tako da su im iskustva, boravka u izmještenom mjestu, bila loša. Isto tako, mogu spomenuti za ta iskustva školovanja vani da su ovisila o tome u čijoj organizaciji odlazite. Nisu sva djeca, barem se pokazalo i kroz brojke, nisu sva djeca odlazila preko škole. Bilo je roditelja koji nisu željeli preko škole puštati svoju djecu, na primjer,
Našice ili u Požegu, nego su preko svoje rodbine koju možda imaju, na primjer, u Rijeci ili u Puli, gdje nema takvih zbivanja, odnosno koja su pogotovo odmahnuta od ratnih zbivanja, poslati svoju djecu i uključiti u školski sustav nevezano za brodske škole. Iskustva te djece su poprilično pozitivna. Čak u nekim kazivanjima, barem te djece koja su bila samo inicijativno u drugim mjestima, su govorili da prvo ili su ih poimali kao izbjeglice s jedne strane, iako nisu bili izbjeglice, bili su djelomično prognanici u ovom smislu, iako su se mogli vratiti u Slavonski Brod. S druge strane, sama ta djeca doživljavala su svakodnevicu bez rata prilično čudno. Što znači ići u školu, a da ne čujete zračnu ili opću opasnost. I doživjeti prostor koji nije u ratu je bilo čudno i za djecu koja dolaze iz Slavonskog Broda, ali za djecu koja su, na primjer, iz Našica. Djeca iz Našica nisu, mislim, sad spominjem Našice, ne mora biti Našice, može biti i Đurđevac ili Varaždin, Vinice, svugdje gdje su bila brodska djeca, nisu uopće znala kako izgleda rat, što znači ratna opasnost. To je ono opće mjesto koje sam primijetila kada pričaju o tome kako je bilo u izmještenim mjestima, da zapravo susreću se s ljudima koji ne znaju uopće što je rat, ne? Da, ne znam šta se zbiva. Ne znaju uopće što se zbiva. Iako je to sve ista država, zapravo je velika razlika između onog što se dešavalo u Slavoniji ili ono što se dešavalo ovdje u Varaždinu. Da, jedno se pokazalo sa tim kazivanjima na kraju da ipak priča nije bila tako uobičajena i svakodnevna. Da ipak tu postoje određene pojave koje nisu uobičajene, koje ne mogu biti uobičajene poput ratne svakodnevice ili školovanja tijekom rata. Znam da je na kraju pola mog razreda završilo u Španjolskoj, ali nije to bio općenito velik postotak. A Ivan Goran Kovačić je bila škola u centru i znam da su moje stalno tražili za nekakve potpise. A tata to nije htio. Nije htio jer je znao neke priče iz Drugog svjetskog rata, kada su tako zagubili djecu koju bi odveli na sigurnije. Ja, kada sam to saznala, tako sam htjela ići u Španjolsku. Čak je znala biti preko radija, objave. Tko želi dijete poslati u Veliku Britaniju. Znači, mi nismo nigdje išli, a ovi iz razreda koji su išli bili su 2 mjeseca u Španjolskoj, vjerojatno preko ljeta. Oni su imali, odnosno, kad smo se mi vratili u školu, oni su bili ozbiljno psihički nestabilni. Onako baš se vidjelo. Jer oni su 2 mjeseca bili u drugoj državi. Prema njima su bili divni, ali oni zapravo nisu imali vijesti. I to je bilo najgore. Da telefonske linije, čisto se na njih nisi mogao osloniti. I njih su vratili i oni nisu htjeli o tome baš pričati. Bilo im je užasno. Njima je to bila prva odvojenost. Šok. Kako je meni bila interesantna ta Španjolska, ja sam cijelo vrijeme ispitivala u školi kako im je bilo. Mislila sam da su doživjeli nešto fenomenalno. I onda sam se zaprepastila kako oni o tome uopće ne žele pričati. Njima je bilo grozno. Kao u ratnom logoru. I mislim da je to više ta izdvojenost. Oni su se samo željeli vratiti kući. Na kraju da porazgovaramo zapravo o najtežem dijelu tvoga rata, a to je pitanje stradale djece u ratu. Možeš nam reći zapravo koliko je djece stradalo u ratu i o kakvim se slučajima točno radi? Da, nakon sad cijele ove priče o iskustvu u ratu, naravno tu dolaze i najteže posljedice rata, a to su ona djeca koja su zaista postali izravne žrtve, odnosno ona djeca koja su poginula. Odmah ću na početku reći da u Slavonskom Brodu je stradalo najviše djece u Domovinskom ratu. Mojim istraživanjem sad se pokazalo da obično se spominjalo oko 28 djece. Ja sam ih pobrala 32. Naravno nisu svi izravne žrtve, ima i neizravne žrtava, a tu postoji određena razlika, ali ne treba se praviti razlike, ipak su ta djeca
i dalje umrla djeca, odnosno žrtve rata. Što bih mogla spomenuti o toj najtežoj temi? U Republici Hrvatskoj stradalo je, barem prema onim brojkama koje se spominju, između 290 pa dolazi se do brojke oko 400 djece koja su stradala u Domovinskom ratu. Djeca se apsolutno mogu poimati kao žrtve rata, znači ne bih rekla da se mogu zvati stradalnicima rata, osim ako se ne radi o maloljetnoj djeci koja su sudjelovala kao vojnici u ratu. Ako se radi o civilnim osobama, a djeca to i jesu, onda se radi i o žrtvama rata. Oni su apolitični, oni nisu uključeni u neka ratna djelovanja i uostalom oni ni ne mogu utjecati na ratna zbivanja, ali su se tu našla kao žrtve rata. Brod je čak po brojci djece stradale u ratu veći od, na primjer, Vukovara. Sad, čemu je to uzrok? Mislim, jedini uzrok je naravno agresija na grad tijekom 1992. godine. Tada je stradalo i najviše djece u razdoblju od ožujka do listopada 1992. godine. Prema mom istraživanju više je dječaka stradalo. Mjesto stradavanja najčešće je bilo vezano uz kuću, znači sklonište ili dvorište ili općenito kuća, a puno manje, na primjer, odnosno apsolutno manje školski prostor. Mislim da u školskom prostoru nisu čak nitko od djece ni stradali. U dobi se može gledati, odnosno prema dobi, stradale djece, najčešće su to bili djeca koja su pohađala od 5. do 8. razreda, iako jedan dio njih su bila jaslička i vrtićka djeca. Najmlađe dijete je bilo dijete od godinu dana i 8 mjeseci, rođeno 1990. godine, koje je poginulo 1992. godine, i još jedno dijete koje je isto tako bilo iz godišta 1989. A najstarije dijete koje je stradalo je bio jedan mladić koji je taman dan prije svog rođendana, 17. rođendana, stradao u svom naselju. Ja sam tada bila u stanu, ja sam bila kod kuće. Bila je sirena, prije toga svirala je uzbuna i mama je nama svima govorila da idemo polako svi u sklonište. Međutim, nas je puno djece i neko nešto uzima, neko bebu, neko nešto da se tamo zabavi. I u međuvremenu dok je uzme mlađeg brata, sestru, pala je ta granata. To je bila panika u cijeloj zgradi. Ljudi su vrištali, trčali, bježali. Svi su se uplašili. Sve se zatreslo i samo su ta stakla popucala i stakla su bila po cijelom stanu. Ta ogromna prašina. A brat, kako je mlađi od mene, on je sišao iz zgrade prije nego se oglasila ta uzbuna i on se igrao s dječicom dolje. I kad je ta granata pala, njega je gelar pogodio nogu. I onda smo se svi razbježali. Ima i dan danas gelar u nozi. On je završio u bolnici, morao biti tamo. A sad, ne znam zašto oni to nje nisu varili van. To je mali sitni komadić koji se njemu začuhurio. Oni su smatrali da mu neće praviti probleme. Baš je bio strah, nekakva panika. Nikad nisi očekivao da će baš tebi pred zgradu pasti. U ratu, u Slavonskom Brodu, bilo je izravnih žrtava rata, ali bilo je i neizravnih žrtava rata. Izravne naravno se odnose na one koji su izravnim ratnim djelovanjem, znači bombardiranjem ili granatiranjem grada, stradale, zadobile eksplozivne ozljede ili prostrelne ozljede. Sami medicinski pojmovi možda mi nisu bili bliski, ali svakako sam ih u tom slučaju upoznala. Neizravne žrtve rata, kojih je u Slavonskom Brodu i bilo, njih 6, barem koliko sam ih ja pobrojala, su stradale zato što su se eventualno služile u igri, vjerovatno dječjoj igri, nekim predmetima tipa oružjem ili bombama ili tako nečime, ili su stradavali, a bilo je takvih ozljeda, prilikom aktivacije mine ili neke zaostale granate. Znači, u tome je razlika između neizravnih i izravnih žrtava, ali na sve njih je u biti utjecao rat.
Da. direktno, odnosno i na njihove obitelji. Da li bi mogli izdvojiti neke događaje koji su sasvim sigurno najvećoj mjeri utjecali? Da, i koji se najčešće spominju vezane za Slavonski Brod. Iako svi ti često događaji nekako izađu iz fokusa javnosti i često ih u biti samo brodska javnost poznaje. U toj nekakvoj kronologiji stradanja od prilike ožujka 1992. godine pa do negdje listopada 1992. godine najčešće se spominju događaji vezani za stradanja djece 3. svibnja i 27. svibnja 1992. godine. Prvi događaj 3. svibnja najčešće je stvarno spominjan, u biti obilježava se od zadnjih godina među tim obiteljima i preko udruge civilnih žrtava. Taj dan i na početku samog tog mjeseca najčešće je preko Slavonskog Broda preletali su vojni avioni, vojni zrakoplovi koji su ispuštali izuzetno razorne aviobombe, takozvane krmače, koje su ostavljale velike posljedice i na infrastrukturu, a govori se da im je glavni cilj biti bio most preko rijeke Save. S obzirom da nisu bile precizne, jedna od aviobombi 3. svibnja pogodila je obiteljsku kuću u naselju Jelas u neposrednoj blizini mosta preko rijeke Save i u podrumu obiteljske kuće usmrtilo većinu obitelji Marinković. Zatim, mislim, mogu ih nabrojati, to su djeca Marinko Marinković, koji je inače najmlađa žrtva Domovinskog rata. On ima manje od 2 godine. Da, on ima godinu dana i 8 mjeseci, zaista beba. Njegov stari brat Dalibor i Andrijana, zatim njihova majka i njihova baka. Njihov otac Sreto Marinković, inače i Srbin po nacionalnosti, kasnije se uključio u Hrvatsku vojsku, bio je do tada u Narodnoj zaštiti, uključio se u Hrvatsku vojsku i ratovao je u Bosanskoj Posavini, bio je vojnik do 1924. godine. Zaista je doživio veliku obiteljsku tragediju. On je izgubio cijelu obitelj. I on je u biti izgubio i najviše djece u Slavonskom Brodu tijekom tog dana. S tom djecom u podrumu bili su i djeca iz obitelji Petrović. Specifičnost Broda odnosno stradanja djece u Slavonskom Brodu je što se dogodilo da često stradaju više od jednog djeteta iz obitelji. Na primjer, obitelj Marinković, njih 3 stradalih, obitelj Petrović, obitelj Crnković, Altgajer, znači to su sve obitelji gdje su stradala i po 2 djece. Mojim istraživanjem se pokazalo da neke stvari, na primjer koje su vezane za 3. svibanj, su bile potpuno nepoznate. Obično se spominje prilikom tog događaja upravo ta obitelj Marinković ili obitelj Petrović, koje su tom prilikom poginule, ali u neposrednoj blizini njihove obiteljske kuće poginula su i 2 braće iz obitelji Crnković. To je nekako događaj koji se najčešće spominje, a i zaista je najveća tragedija. Mislim da je Brod tada bio zaista istraumatiziran sa tim događajem. Svi su valjda znali što se onda dogodilo. Čak i u izvještajima civilne zaštite navodi se taj događaj kao izuzetno potresan. Još bih spomenula u toj kronologiji stradanja, iako svako dijete koje je stradalo tijekom tog razdoblja može se istaknuti i ima svoju posebnu priču. Izdvojila bih stradanje djece na igralištu 27. svibnja 1992. godine. Znači, djeca su nakon mjeseci neodlaska u školu ili neizlaska iz svog skloništa doživjela napokon jedan dan bez zračne uzbune i izašla su van na igru u naselju Plavo polje, odnosno mi to zovemo na Plavo polju. Izašla su na igru u park i čak bez upozorenja opće opasnosti, znači bez sirene, pala je granata i usmrtila je 3 djece, a u tom napadu stradalo je, odnosno ranjeno je i više djece koja su se igrala na igralištu. Da. Nešto slično događaju, na primjer, stradanja djece u Vitezu. Mm-hmm. Da. Dobro, Gabriela, hvala ti na razgovoru. Bilo je zaista sadržajno i lijep pozdrav do idućeg kolokvija. Lijep pozdrav.
A taj rođendan, znači to je bio najžešći rat. Znači, godinu prije smo imali tulum u stanu, rat još nije počeo. To je pretinejdžersko doba, vrijeme za prave tulume. I bila sam jako žalosna. Ničeg nema prijatelja. To je već možda 2 mjeseca da se nismo čuli. U tom selu dolje bili su ljudi koji su nama postali kumovi. I oni su imali sina, možda nekih 20 ili 21 godinu. I on je bio vojnik u gardi. Oni su bili na ratištu u Bosanskoj Posavini preko Save i dobivali su slobodan vikend. I on je došao s 3 mladića meni na rođendan. Donijeli su mi neki poklon. Bio je lijep i sunčan dan, a oni su mi zapravo bili prijatelji za rođendan. Šalili su se, jeli tortu i sve je to bilo divno, krasno. Ja sam o njih slušala priče. Oni su imali najviše 21 godinu. Šokirani su pričali detalje kako to izgleda u Bosni. Sve smo mi znali, sve se to čuje. Ili bi oni bili toliko šokirani da bi to pričali pred nama. Uglavnom, rođendan je proslavljen s tortom i 4 mladića. I onda, tog ljeta, poginula su njih 3, pa sam išla na sahrane. Još prije toga susrela sam se sa smrti. U zgradi preko puta nas poginuo je V, nekih 19 godina. I onda je njegova mama plakala cijelo vrijeme dok smo mi visjeli u podrumu. Jecala je cijelo vrijeme. To je bilo oko nas.